Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U tri mjeseca provođenja mjera za očuvanje radnih mjesta, ovu mjeru iskoristilo je više od 280 tisuća poslodavaca. Njom je obuhvaćeno oko 1.500.000 radnika, a iznos sredstava koja su u tu svrhu isplaćena veći je od 5 milijardi kuna. Iako je vlade, kako ističu iz nezavisnih hrvatskih sindikata, kada su mjera za spas gospodarstva u pitanju reagirala brzo i učinkovito, vrijeme je pokazalo da je u provedbi bilo i propusta. Kao prvo, upozoravaju iz nezavisnih hrvatskih sindikata, mjere su bile usmjerene prema poslodavcima, a ne radnicima. Na snagu je nedavno stupila i mjera skraćenja radnog tjedna, a upravo uvođenje novih potpora i mogućnosti za poslodavce iz nezavisnih hrvatskih sindikata vide kao moguće rješenje za krizu. Tako da je sad praktički u ovom jednom razdoblju silno važno iskombinirati razne mjere i od skraćivanja radnog vremena i od ovih potpora oko plaća i naći nekakav način da se to produži prema jeseni i prema zimi. I dalje se saniraju štete od posljedica nevremena koje je utorak zahvatilo Slavonski Brod i nekoliko općina. Štete su pretrpjeli gospodarski objekti, a nažalost ozlijeđene su i 4 osobe, od toga 2 teško i trenutno se nalaze u Brodskoj općoj bolnici. U općini Sibinj najteže su stradala naselja Brčino i Ravan. U općini Podcrkavlje oluja je najviše štete napravila u selu Brodski Zdenci, a neki mještani ostali su bez dijela krovišta na kućama i gospodarskim objektima, dok će velika većina imati i štete u poljoprivredi. Brodsko-posavska županija prije sat vremena donijela je i službenu odluku o proglašenju elementarne nepogode i to za područje grada Slavonskog Broda te općina Bebrina, Brodski Stupnik, Orjovac, Podcrkavlje i Sibinj. Sad kad smo vidjeli šta nam je sve po bašći, onaj sreća Bože, ono što je u zemlji to je ostalo, a paradajz kukuruz i grah kukuruz to imamo isto, to je, vidit ćete sad sami, to je katastrofa. Ono. Ne znam, kažem, bili smo jako u tom šoku svemu. Svi smo svjedoci, u samo proljeće je bilo elementarna nepogoda mraza koja je značajno oštetila voćnjake, vinograde, a sad evo i na ovim poljoprivrednim kulturama uslijed ovog leda koji je bio u nevremenu je oštećen dio poljoprivrednih usjeva. Povodom sjećanja na legendarnu treću bojnu 3. gardijske brigade Brodske kobre, brodski trkači organiziraju ultramaraton Tamo ćemo sami, nazad ćemo s njima. U čast poginulim braniteljima s područja Brodskog Posavlja, ali i svih žrtava Domovinskog rata. Želja je na simboličan način poginule Brođane vratiti u svoj grad trkačkim korakom od Kašića, mjesta pogibije brojnih brodskih branitelja, do njihovog grada Slavonskog Broda. Ultramaraton se trči etapno, kontinuirano 55 sati, start je u petak u 17 sati u Kašiću, a cilj u nedjelju u 20 sati u Slavonskom Brodu na ulazu u tvrđavu. Mi, Brođani ovdje iz Slavonske ravnice 90. godina su otišli braniti Kašić, Zadarsko zaleđe i obranili su našu Dalmaciju, na koju smo evo svi ponosni, ali evo mi živi, naša je dužnost i naša je želja Ultramaraton kluba Mazator da odamo na jedan poseban način počast i da iz Zadarskog zaleđa vratimo svoje poginule iz treće bojne kobre nazad u njihov grad Slavonski Brod. Početkom ovoga tjedna nogometaši Marsone krenuli su u pripreme za novu sezonu. Nakon kvalifikacijskih i kup utakmica, trener Ostojić igračima je dao odmor od nekoliko dana da bi ih sve okupio u ovom tjednu. Ovoga ljeta klub je napustilo 10 igrača, uglavnom mladih, od kojih su trojica bili u početnoj postavi i to Ćubel, Šerif i Baričević. U novom trećeligaškom prvenstvu nogometaši Marsone pokušat će obraniti prošlogodišnji naslov te se izboriti za novi pokušaj plasmana u drugu ligu. Ja im želim svima puno sreće u daljoj karijeri, a slušajte, ovi ostali igrači koji su tu, svi su rekli da se računa na njih, mislim oni su zvali da nastavimo daljnju suradnju, svi igrači su bili za to, tako da mislim da tu ne bi trebalo biti nekih problema, naravno da će se morati klub i ekipa pojačati i ja vjerujem da će uprava kluba to uspjeti riješiti i radi na tome.
Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, povremeno uz umjerenu naoblaku i moguću kišu. Vjetar slab. Najviša dnevna temperatura zraka od 28 do 30 Celzijevi stupnjeva. Evo toliko u pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep vam pozdrav.